Španjolska je kompletna, da možda mi zabijemo pogodak odluke. Aguinagalde na crti, Garcia, Entrerios u sredini i Makeda tamo na desnoj strani. Sprema se Čupić ovdje kao sedmi, odnosno kao onaj vratar, igrač Rokas i vratnica je to zadržala, da vidimo, lopta je za našu reprezentaciju, Kopnar je odbijeđen. 25 sekundi do kraja. Vidim tu neke ljude iz organizacijskog odbora Španjolske kako stišću ruke sretni, jer po svemu sudeći Hrvatska ima priliku pobijediti ovdje, a oni su igrali tako, ili barem ti iz organizacije su razmišljali da bi bilo dobro da ne pobijedi Španjolska, ali ostavimo sada to, idemo odigrati ovaj zadnji napad i onda ćemo razgovarati. Itolinan je tamo Dubljak, Čupić, 15 sekundi do kraja, Horvat, Čupić, Horvat i ostavljeno je Špremu da zabije pogodak odluke i Hrvatska će pobijediti Španjolsku i Hrvatska će biti broj 1 ovdje. Hrvatska će pokazati da je karakter, da je sportska do kraja i Hrvatska nije htjela kalkulirati, bez obzira što su mnogi mislili da ćemo izgubiti ovu utakmicu. Nadam se da će nam se to vratiti u nastavku natjecanja. Dolže je rekao, ne želim kalkulirati, ne zanima me što je Francuska s druge strane, idem pošteno i hrabro u ovu utakmicu i